Beli tigar su supermoćna petorka Power Rangersi, koji svojim posebnim vještinama pokušavaju spriječiti zle orgove u uništenju zemlje. Power Rangersi, subotom i nedjeljom prije podne. Moja nova. Turbolimač vas nagrađuje rangerskim nagradama. Odgovori točno na sljedeće pitanje i osvoji jednu od tjednih nagrada iz kolekcije Power Rangers. Kad se Lotor vratio iz bezdana zla, zaposio je Akademiju vjetra, Kineski zid, Aladinovu palaču. Nazovi 060-311-511. Svaki stoti točan odgovor osvaja nagradu. Dobitnike potraži na teletekstu i web stranici Nove TV.